Vraćamo se domaćem sportu i košarci. Jasmin Repeša pozvao je najbolje hrvatske košarkaše uoči rujna i europskog prvenstva u Španjolskoj. Pozvao je najbolje, ne bi li vratio ugled sportu na koji smo bili itekako ponosni u godinama stvaranja naše države. Svi pamtimo Dražena, Tonija, Dinu i Barcelonu 92. Pamtimo i svjetsku broncu 94. te europske bronce, od kojih je posljednja osvojena 95. Od tada, dakle punih 12 godina, nismo osvojili nijednu košarkašku medalju. U predvečer je priprema kada Repeša počinje odabir 12 igrača, četvorica, dakle trećina, otkazala su pripreme i nastup. Nikola Vujčić ne želi igrati jer sljedeće godine, dakle tek za 12 mjeseci, odlazi u NBA ligu. Gordan Giriček opet ima privatnih problema. Dalibor Bagarić nije na istoj valnoj dužini s izbornikom, dok je Žižić, kao 25-godišnjak, jako umoran. Ovakva sportska izdaja otvara mnoga pitanja. Sjeća li se tko kada su Ivano Balić ili Pero Metličić otkazali Červaru, Frano Vičan Rudiću, Boban i Šuker Blaževiću? Nije li Janica osvajala svjetske medalje 2003. u Sankt Moricu, a na nogama nije mogla stajati? Sjećate li se Gorana koji je kao 125. igrač svijeta s Draženom impostorom u sobi osvojio Wimbledon? Gospodo košarkaši, zastava je svetinja, a himna je život. Nemali broj vaših vršnjaka nije doživio vaše godine jer su položili živote da biste vi mogli igrati za Hrvatsku. Za Hrvatsku za koju ne želite igrati. Ugodna večer.